blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koga ti djevice rodila. Sorry.
koji je u tmini hod. Savjetnik čudesni, Bog silu, Otac vječni, knez mira, da poraste vlast i mir bez kraja na prijestolju Davidovu i u kraljevstvu njegovu, te se učvrsti i utvrdi u pravu i pravednosti od sada pa do vijeka. Privržena ljubav Gospodina nad vojskama, to će učiniti riječ Gospodnja. Boga. Thank you.
sprovede popis svega svijeta. Bijaše to prvi popis izvršen za Kvirinijeva upravljanja svijeta. Svi su išli na popis, svaki u svoj grad. Tako i Josip, budući da je bio iz doma i loze Davidove, uziđe iz Galileje, iz grada Nazareta u Judeju, u grad Davidov, koji se zove Betlehem, da se podvrgne popisu zajedno sa svojom zaručnicom Marijom, koja bijaše trudna. I dok su bili ovdje, navršilo joj se vrijeme da rodi. I porodi sina svoga prvorođenca, povi ga i položi u jasle, jer za njih ne bijaše mjesta u svratištu. A u tom kraju bijaku pastiri, pod vedrim nebom čuvaku noćnu stražu kod svojih staka. Anđovim Gospodnji pristupi i slava im Gospodnja obasi. Silno se presrčiše, no anđovim reče, ne bojte se. Evo javljam vam blagovijest, veliku radost za sav narod. Danas vam se u gradu Davidovu rodio spasitelj Krist Gospodin. I evo vam znak, naći ćete novorođenče povijeno gdje leži u jasli. I odjednom se anđelu pridruži silna nebeska vojska, hvaleći Boga i govoreći, slava na visinama Bogu, a na zemlji mir ljudima, miljenicima njegovim. Knježbo Gospodnja, slava tebi, Kriste. Evangelskom riječu izbrisali se u mišlju nam Kriste. I pitamo se, zašto smo došli večeras? Neki smo došli zbog toga, jer nam u istinu stalo do ove svete mise. Stalo nam je da dočekamo s Bogom trenutak prvi njegova rođenja. Neki smo došli jer su drugi krenuli pa i nas poveli. Neki smo došli jer je to stvar tradicije pa smo katolici i na ponoćku trebamo doći. Nije bitno zbog kojeg razloga smo došli. Bitno je da smo večeras ovdje u ovoj crkvi, da smo zajedno, da se dragome Bogu molimo i da očitujemo, manifestiramo naše zajedništvo. Kliče danas veliki i stari prorok Izaija. Narod koji je u tmini hodio, svjetlost vidje veliko. Dolazimo večeras pred dragoga Boga, svatko od nas sa tamama vlastitog života. I molimo njega da on, novorođeni spasitelj, uđe u taj naš život, u naše tmine, u naš mrak i da svojom svjetlošću rasvijetli i da u naša srca, živote i obitelji unese svoj sveti mir. Donosimo večeras pred Gospodina svatko od nas tamu svojega života. Koje su to naše dame koje čeznu da budu osvijetljene? Koji je to naš mrak koji nas pritišće negdje dolje i ne da nam da mirno i radosno živimo i prođemo ovim životom? Najveća tama našega života jest zlo i grijeh koji čini. Puno puta optužujemo druge i govorimo kako drugi griješi. Ali danas baš na Isusov rođendan trenutak je pogodan da pogledamo u vlastitu tamu svojega grijeha. Donosim Gospodinu večeras možda tamu mržnje, tamu negovorenja sa svojim najbližima, rodbinom i susjedom. Donosim večeras možda Gospodinu tamu svojega braka i moje bračne nevjere. Donosim Gospodinu tamu svoje starosti i svoje bolesti, napuštenosti i osamljenosti. Donosim Gospodinu tamu svoje domovine Hrvatske. Htjeli ili ne htjeli priznati, on je jedini koji te može učiniti radosnim i ispunjenim iznutra, imati povjerenja u njega, vjerovati da je on u istinu
Bog i da On želi večeras i ovih dana ući u tvoj život. Stoji na vratima i kuca i čeka da mu otvori. Kazat će u knjizi Otkrivenja, evo stojim na vratima i kuca i čekam da mi otvoriš. I ako mi otvoriš, uničit ću i s tobom zajedno biti i s tobom večera. Bog nije poput nas ljudi, pa da lupa i hoće nešto nasi. Bog tiho kuca na vrata života i na vrata srca. I samo ako mu ti u svojoj slobodi otvoriš, On će ući i nastaniti se kod tebe. Samo ako mu je put pripravljen, ako je iz srca i života maknuto sve ono što nije dobro i što mu priječi dolazak. Imati povjerenja u Boga i vjerovati u Boga, kako je lako govoriti, a kako teško u današnjem svijetu živjeti. Jest, kažemo, Bože, vjerujem ti. Bože, stavljam svoj život u tvoje ruke, ali negdje sa strane tamo imamo neku priču i neki izmaz. Ako Bog bude vjerovao ne onako kako sam ja zamislio, e onda ću te svoje pričuve iskoristiti. To jest, vjerujem Bogu, imam povjerenja u njega, ali ne pokrenu. Ali gledajte, Bog se rađa i postaje čovjekom do kraja, ne do pola i ne malo, nego puno i u potpunosti. Bog nam daruje život ne napol, nego do kraja i u potpunosti. Bog polazi u smrt i umire poradi nas ne samo malo, nego jako, jako puno. Bog je uskrsnuo od mrtvih i daruje nam vječni život. Ne pola života i ne malo života, nego cijeli život i do kraja. I naravno, da onda, ako hoćemo biti njegovi, ako hoćemo biti Boži, i mi moramo sebe njemu predati nikako drugačije, nego baš tako do kraja. Ma vi koji ste rodite, koji volite svoju djecu, znate što to znači. Žrtvovati se za svoje dijete do kraja, izgarati za njega do kraja u potpunosti. E to je prava ljubav koja je uvijek negdje iznutra hranjena žrtvom i podrazumijeva žrtvu. A Bog je učinio baš tako. Sve što je činio, činio do kraja i u potpunosti iz ljubavi prema čovjeku. I u jednom trenutku naše ljudske povijesti On je donio odluku. Želim postati malen. Želim biti čovjek, postati malen, baš zbog toga da čovjek može biti velik. Bog želi postati malen, da ti i ja možemo biti veliki ljudi. Kako veliku priliku svakome od nas daje dobri Bog. Slušamo danas u Evanđelju kako sveta obitelj obilazi od vrata do vrata, kuca i traži prenoćište. Koliko zatvorenih vrata, koliko hladnih srdaca one svete noći. Koliko u našem svijetu zatvorenosti, koliko dame, koliko hladnoće. Braćo i sestre, novorođeno dijete Isus kuca večeras na vrata našega života i čeka da mu otvori. Pa svako od nas dajmo mu u svome srcu pravi odgovor. Gospodine, otvaram tebi vrata svojega života, svojega srca, svoje obitelji. Daj molim te dođi, nastani se među nama, potreban si nam. Bez tebe ne možemo. Nemirno je srce naše, dok se ne smiri u tebi. Amen. Vjerujem u jednoga Boga. Isusa Hrista, jednoga Boga, Sina Božega,
treći dan po svetom pismu i uzdašao na nebo, sjedi s desne Otcu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljevstvu neće biti kraja i u Duha Svetoga, Gospodina i život Otca, koji izlazi od Otca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio o prorocima i u jednom svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedan jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekuje uskrsnuće mrtvih i život budućega grijeha. Amen. Bog je Otac koji nas ljubi. Dijete Isus, čiji rođendan slavimo, znak je Božje ljubavi prema nama. Radosni što smo ljubljeni, molimo ga zajedno. Za sve ljude, da poput pastira u Betlehemskom životu prepoznaju Gospodina, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za crkvu, da poput Marije dariva čovječanstvu Isusa Krista i da odabere znakove darivanja koje je On odabrao. Siromaštvo, blagost i skromnost. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za siromahe, izbjeglice, vojnike, zatvorenike, pomorce, žrtve rata, one koji su daleko od obitelji, ostavljene i bolesti, da novorođeni Isus moćas obije njihova srca, a mi da ne zaboravimo da su braća i sestre. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za mir u svijetu, da se neprestance podsjećamo kako je mir plod dobre volje ljudi i Božji dar. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za nas noćas okupljene na ovo slavu, da naša vjera u Isusa rođenoga oplemeni naš život svakdan, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za naše pokojne, da se s Isusom rode za vječni život, molimo te. Gospodine, usliši nas. Primi naše molitve, nebeski Oče, i daj da dolazak Tvoga Sina otvori svim ljudima vrata raja. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Da vas da i svakdje zahvaljujemo te,
Gospodine sveti Oče, svemogući i vječni Bože, jer je po tajnju djelovljene riječi očima naše duše sinulo novo svjetlo Tvoje slave. Dok u Božićnom djetetu spoznajemo Boga, budi se u nama čežnja za nebeskim dobrim. I stoga s anđelima i arhanđelima, s prijestoljima i gospodstvima, i sa svom nebeskom vojskom, pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Prinosimo ti, Gospodine, krv života i kalež spasenja,
i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smirno te molim da nas pričesnike tijela i krvi Kristove Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Antunom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u tvom smilovanju, privedi ih svijetu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nam, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. O Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja. Zato puni pouzdanja, pjevanja, molimo Gospodnju. Otče naš, Thank you.
traganj sa Božije, evo onoga koji oduzima grijeh svijeta. Blago onima koji su pozvani na Gospu Jaganče. Amen. Po utjelovljenju Kristova, Bog je zemlju združio s nebom,
nek vas ispuni darovima svoga mira i dobre volje i učini zajedničarima nebeske crkve. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vas. Amen. Dijete nam se rodilo, Sin nam je darovan, idite u miru. Amen.